Evo nas na stadionu HNK Orijenta, upravo je službeni trening počeo, razgovaramo s dopredsjednikom kluba Marinkom Koljeninom. Orijent je sjajno startao u prvenstvu, ali evo neke značajne novosti, upravo danas je klub objavio, ostali smo bez trenera. Ostali smo bez trenera, to je veliko priznanje i Orijentu i Danilu Butoroviću, sjajnom mladom treneru koji je dokazao svojim radom i zaslužio poziv Slavena Bilića da ide u saudijski klub Al Ittihad. Mi smo djelomično iznenađeni, naravno znali smo da će on jednog trenutka otići jer je vrlo perspektivan trener, ali već 3-4 dana znamo informaciju i radimo sve na tome da već u ponedjeljak predstavimo novog trenera. Kako smo čuli, danas ste objavili službeno priopćenje, trener će sutra još trenirati, voditi momčad protiv Španskog u 16 sati. Da, to je točno, sutra u 16 pozivamo sve ljubitelje nogometa u Rijeci, posebno na Sušaku, da još jednom bodre ovu mladu momčad, da daju priznanje i mladom treneru koji je sjajnim radom u godinu i pol uveo Orijent konačno u 3. ligu i da mu se zahvalimo i da gledamo još jednu utakmicu, jednu pobjedu naših orijentaša. Ne očekujemo da nam otkrijete sada poslovne planove i tajne, ali pretpostavljam da imate već neke imena, neke kombinacije, radite na dovođenju. Naravno da imamo, pogotovo što smo već 3-4 dana znali otprilike da je to, sada je to i potvrđeno i mogu reći samo profil. Profil je sličan kao što je profil Orijenta i cijele ove Orijentove priče. Mladi, energični trener, ambiciozni koji želi pratiti ovaj projekt barem godinu dana i tu je u Rijeci vrlo sužena konkurencija, tako da ja imam već 1-2 kandidata, praktički jednoga čistoga i najkasnije u ponedjeljak ćemo predstaviti ga. Možete nam odati neku malu insajdersku informaciju kako je svlačionica reagirala, upravo ste imali sastanak sa igračima? Da, pa oni su to, vjerujem, sa simpatijama doživjeli, bez obzira što su vezani odlično, upravo to je motivacija da iz kluba kao Orijent može se napraviti iskorak i u veliki nogomet i u profesionalni nogomet, a to je cilj Orijenta da dođe na viši nivo i da bude u takvom. Upravo to sam htio pitati, ambicije ostaju nepromijenjene naravno. Ambicije ostaju nepromijenjene, prva godina stabilizacija, maksimalna i financijska i svakakva, jedna dobra priča, romantična ja kažem, priča u kojoj novac nije prioritet, nego je mladi ljudi. Orijent ima takvu karizmu, Orijent ima fantastične navijače, Red Fuckerse, ali Orijent ima koji su klub spašavali i u teškim vremenima, kada je klub gotovo tonuo, ovih 100 godina je bilo takvih kriza, međutim Orijent ima i simpatizere. Svaki Sušačanin se rodi sa time da od malena zna, što se ono kaže, voli se od malih nogu Orijenta. Evo samo da najavimo sutrašnju utakmicu, teško je ponoviti ono što smo gledali u prošlom kolu, bio je jedan pravi spektakl, golijada, nevjerojatni preokreti, ali sutra također dolazi jedan vrlo jak, ugledan protivnik, tako da možemo očekivati dobru utakmicu. Da, još jednom sutra, znači subota u 16 na Krimeju, pozivamo sve, lijepo vrijeme. Prošla utakmica je zaista bila fantastična, za 25 kuna smo vidjeli 7 golova i prekrasne preokrete. Orijent je imao malo i sportske sreće, ali pozivam sutra da još jednom navijači onako bodre i da uživaju u ovom romantičnom nogometu i Orijentu. Evo, to je bio poziv gospodina Marinka Koljenina, kojem se naravno mi pridružujemo, vrijedi doći na Krimeju, ovdje se igra spektakularan nogomet.